Teorija pustih, knjiga Mel Robbins. Mnogi ljudi koji mi dolaze na razgovore spominjali su mi ovu knjigu, ali često su imali dojam da je ono što su pročitali kratkotrajnog učinka i postavljalo se pitanje zašto je to tako. Sadržaj knjige nije zamišljen kao gotova uputa koju čitatelj jednostavno primjenjuje, nego kao materijal koji dobiva puno značenje tek kad se smjesti u osobno iskustvo i životne okolnosti osobe. Poruke iz knjige zvuče jasno i jednostavno, ali bez razgovora postoji rizik krivog tumačenja ili površne primjene. Zato smo odlučili okupiti grupu i proći ovu knjigu zajedno, polako, uz objašnjenja psihološkog konteksta i razmjenu iskustava, da bi poruke knjige bolje sjele i da bi to postalo nešto što stvarno živimo. Knjiga Mel Robbins pustih je vrlo jednostavno pisana, lako se čita, a bavi se jednim ključnim psihološkim pitanjem: gdje prestaje naša odgovornost, a gdje počinje tuđa. U našem book clubu, analizirajući detaljno ovu knjigu, razrađujemo kako otpuštanje kontrole nad drugima oslobađa prostor za emocionalnu regulaciju, kako postaviti granice i najvažnije, kako se sadržaj iz knjige odnosi baš na mene.